budi malo jedan. Kako je život sam radio? Molim? Kako je život sam radio u Novom Travniku? Težan. Težan? Težan. Jednom riječu, bijeda živa, gola bijeda je. Kakvi planovi imaš sad? Za budućnost? Ne znam. Ne mogu. Ne smijem da planiram. Kamo ide? Bilo gdje. Bolje u Hrvatskoj biti postanar i raditi neku sigurnost i izbijeti djetetu svom. Nije dobro dok većina mladih ljudi hoće da ode odavde. Kamo? Bilo gdje. Kakva je budućnost idete sa poslom, u ekonomskom smislu? Ja je ne vidim, s obzirom da ljudi koji su na vlasti misli samo na to kako će onda doći do velikog novca. Hmm. Kakvi planovi imaš? Pa ja imam... nemam plana, kako bi vam kaže, zato što ne vidim, uopće ne vidim budućnost ovdje, zato što uopće ne planiram ništa. Ja mislim da je najveći problem u ovoj zemlji. Ovdje postoji zakon, samo se niko ne boji zakona. Ja mislim da je to najveći problem, jer svako ovdje zna ako prekrši zakon, ima nekog sredića, to meni neko tamo. Tu u Njemačkoj ne može, vi znate, to nemoguće. Eto. Znači, ja ne znam šta je to mentalitet tih ljudi, stvari nas koji živimo ovdje, ili vas koji živite u Njemačkoj, takav, stvarno ne znam. Kako može napraviti ove promjene? Ne znam, ja nemam baš puno vjere u ove neke koji sada su možda aktualni da mogu. Ništa se ne ulaže, vjerojatno se ništa i neće napraviti. Ko bi bili pokretači? Od koga vi očekujete promjene? Mislim, ona što ste mi rekli. Od koga jesu? Pa najprije se trebamo mi ljudi promijeniti, nešto u našoj svijesti se treba promijeniti. Trebamo mi shvatiti da je došlo to vrijeme promjena, pa onda iće dalje. Kako početi drugčije razmišljati? Kako se to u stvari uopće i događa da ljudi počnu drugčije razmišljati? Ne znam, ne znam o tome.